poštovane kolegice i kolege, prije moje proširene sjednice županijske organizacije izjavu će dati predsjednik Andrej Plenković. Izvolite. Hvala lijepa, evo veliko je zadovoljstvo danas biti na još jednom Špancirfestu u Varaždinu, dakle prekrasna atmosfera, jako puno ljudi, prošli smo gradom u društvu župana Stričaka, gradonačelnika Osilja, ministra Habijana, potpredsjednika Bačića, kandidata za predsjednika Republike, Dragana Primorca, vidjeli veliki broj izlagača, čuli smo da je sjajna atmosfera, puno koncerata, puno kulturnih programa, puno gostiju, posjetitelja u Varaždinu, Varaždinskoj županiji i čestitke još jednom svima i posebno turističkoj zajednici na organizaciji 26. Cirkusa. Ovo je prigoda danas da ovdje u hotelu Turist predstavimo našeg kandidata za predsjednika Republike, gospodina Primorca, koji je, kao što ste vidjeli, prvih mjesec dana od isticanja kandidature obišao brojne krajeve Hrvatske i mislim da su reakcije ljudi, podrška koju dobija sjajne, Hrvatska demokratska zajednica u svim županijama čvrsto podržava njegovu kampanju i to će činiti u sljedećim mjesecima i vjerujemo da će Hrvatska u razdoblju koje je pred nama dobiti predsjednika koji poštuje Ustav, koji respektira vladavinu prava, koji će Hrvatsku čvrsto pozicionirati u zapadni transatlantski krug, koji želimo biti, koji će raditi kvalitetne, normalne odnose između ključnih institucija vlasti i pridonijeti civiliziranom i kulturnom dijalogu na političkoj sceni.